17. studenog za Vukovarce, a posebno vukovarske branitelje, ima simboliku Velikog petka, istaknuo je vukovarski branitelj i saborski zastupnik Stipo Mlinarić Ćipe. Iz tog razloga dolazak Milorada Pupovca i bacanje vijenaca na današnji dan u Domovinskom pokretu smatraju provokacijom i performansom. Poručujemo da više nećemo dopustiti. Ovo je zadnja godina. Na kulturan, na lijep način, gradonačelnik Penava je poslao poruku premijeru. Postoji zakon koji je donijela njegova vlada o Vukovaru, mjestu posebnog pijeteta, i više ovo trpiti nećemo. Govoreći o Srbima koji su stradali u Vukovaru, Mlinarić je istaknuo sudbinu Gorana Kitića. Vukovarac koji se borio s nama na sajmištu je ubijen poslije pada grada, se vratio, pošto su ga pustili što je Srbin, vratio se u grad Vukovar, ubili su ga 92. godine u prvom mjesecu, zavezali su ga za špagu 100 metara dalje ovdje na ušću Vuke u Dunav i ostavili su ga tako da bude danima. Jel gospodin Pupovac, kad baca ovaj vijenac u Dunav, jel misli na Gorana Kitića Kitaru? Ja sam se borio do zadnjeg dana u Vukovaru. Nitko nije ubijen na ovome mjestu i u ovo vrijeme osim Hrvata. Dopis o tome poslali su vladi i ministarstvu branitelja. Toleriranje ovakvih organiziranih provokacija u očima svih nas Vukovaraca je ništa drugo nego izdaja, posebice kada u tome sudjeluju službeni predstavnici vlade, koja bez obzira na stranačku pripadnost u svom javnom djelovanju prije svega predstavljaju Republiku Hrvatsku. Poručuju kako će, ukoliko i na godinu se ista situacija ponovi, učiniti sve što je zakonom dopušteno kako bi to spriječili. Nemojte nas tjerati Vukovarce da moramo ponovo se organizirati i ponovo spriječiti takve stvari, jer ako nas gaze naše dostojanstvo, trpimo godinama. Dosta je bilo. Završena priča s ovim performansima. Neka kažu ime i prezime kad vam dođe tu i baci vijenac, što ih ne pitate ime i prezime ljudi koji su ubijeni. Ja ću vam reći imena i prezimena 262 ranjenika koja su ubijena na Ovčari. Reću vam 2717 imena po imence ljudi koji su ubijeni u Vukovaru. Prema tome, bacat vijenac, a ne reći ime kome bacate, znači da se radi o laži. Istaknuta je tako i mogućnost prosvjeda ukoliko se zakon o Vukovaru kao mjestu posebnog domovinskog pijeteta ne bude počeo poštivati oko ovoga pitanja, poručili su iz Domovinskog pokreta.